nemam pojma. Ne znamo ni šta ćemo jesti, ali znamo samo da smo se popele na Sljeme. Ovdje ima snijega, glumit ćemo da je pravi zagrebački snijeg iz zagrebačkog automata za snijeg. Djeca se sanjkaju i mama i tate se grudaju, a Klara i Kristina su gladne. Naravno da su gladne jer danas je nedjelja, penjali smo se 2 sata, lažemo, išli smo s autobusom pola sata i tražimo gdje Zagrepčani jedu na Sljemenu. Gdje jedu, pitat ćemo evo ljude koji su češće ovdje, pa krenite s nama u avanturu. Avantura počinje. Ručkić. Koliko se dugo kuha? Zavisi kako koji. A cirka 2 sata, 2,5, 3, zavisi kako koji. Po veličini ovisi, jel? Da. Wow! Čekaj da ti prije krvavice. Ajde snimati ovako, Maja. Čekat. Su domaće? A jesu, to ti mora biti domaće, nemojte biti to. Ne, inače nema. Krvavica ti ne vredi to, a nikad. Kužiš? Kak misliš, nemojte biti krvavice? Njam. Voliš krvavice? Da. Hvala. Živjeli! Prefino je zelje, baš lijepo grije. Ono su domaće i prefine. Da, stvarno. Nakon ovog idemo pješke dolje. Da potrošimo kalorije. Da. Sad je već i snimateljica gladna. Ja nisam bucak jela 3 godine. Zašto? Jer nisam jela meso prije. Ali inače ovo moje najdraže jelo bilo. Se dodala buncak ili zelje? I buncak i zelje. Ovo je ko bakina kuhinja. Odlično.